i u prigodi sutrašnjeg obilježavanja treće obljetnice zagrebačkog potresa koji je 22. ožujka pogodio hrvatsku metropolu. Potres 5,5 stupnjeva na Richteru oštetio je oko 25.000 objekata i od tada pa do danas ovo ministarstvo zajedno sa svojim provedbenim tijelima, a to su prije svega kad je zagrebački potres, Fond za obnovu grada Zagreba, Krapinsko-zagorske i Zagrebačke županije, provodi obnovu na području ovoga grada i čitavog područja koje je zahvatio zagrebački potres. Kao što znate, mi smo u međuvremenu, danas je već dva mjeseca kad sam na čelu ovog ministarstva kao ministar, smo napravili niz aktivnosti koje su podrazumijevale i čija je svrha bila ubrzanje obnove. Pak smo u tom smislu i donijeli novi zakon u Hrvatskom saboru, potom smo donijeli i program mjera kao temeljni provedbeni akt kojim se praktično provodi sam zakon i postavke na kojima ćemo u buduće temeljiti našu obnovu ne samo na području zagrebačkog, nego i na području petrinjskog potresa. Ono što javnost manje interesira nama je i tekako vrlo važno, to je da je ministarstvo i u ovom trenutku u procesu ustrojavanja rekonstrukcije, jer smo u proteklih 15 dana i u fizičkom i u pravnom smislu u obnovi i rekonstrukciji, jer smo preuzeli dva tijela i kao što sam prije rekao, Fond za obnovu i Središnji državni ured. I vi ste vidjeli, mislim da je vas dočekao dole kamion, selimo se jer je ova zgrada ide u obnovu, dakle našu zgradu ćemo obnoviti, dijelom financirati sa sredstvima Fonda solidarnosti. Na nekoliko smo lokacija i tako da nam se ova dva mjeseca doista vrše različite vrste rekonstrukcija, tako zakonski, tako i ovih formalnih, gdje doista smo u procesu selitbe i ustrojavanja novih tijela i tako dalje. No, to ne želimo predstaviti kao nikakav problem, nego to je nešto što čega smo svjesni, čime se moramo nositi, ali to nam na određen način polako nas usporava u jednom dijelu, ali ćemo mi naš plan koji smo najavili kad sam preuzeo ministarstvo, a to je da ćemo do kraja lipnja potrošiti 1.000.000.000 eura iz Fonda solidarnosti, da ćemo do kraja listopada, do početka zime, zbrinuti svih naših 6258 sugrađana koji su u kontejnerima u prikladniji i primjereni smještaj i da pored toga ćemo pokrenuti cjelokupnu obnovu i ne samo naših sugrađana koji su u mobilnim stambenim kućicama, jedinicama, nego doista i onih koji nisu u takvim smještajnim jedinicama, već su ili još uvijek u svojim kućama koji zahtijevaju obnovu ili su u nekom svom drugom vidu smještaja.